Poštovane dame i gospodo, dobra vam večer. Dobrodošli na 18. hrvatsku smotru svirača na tamburi samici u Donje Andrijevce. Dobrodošli na završnu manifestaciju 52. brodskog kola. Na početku, budući da je prije otprilike mjesec dana sve nas napustio naš dugogodišnji župnik, prvi predsjednik KUD-a Tomislav, prečasni Nikica Mihaljević, molim vas da svi ustanemo i minutom šutnje odamo počast i zahvalnost ovom velikom čovjeku za sve što je učinio za selo i društvo. Nek mu se vidi pred gospodinom. Neka mu je vječna slava i hvala. Dame i gospodo, dragi prijatelji, vjerujem da sa posebnim zadovoljstvom pratite jednu od najboljih i najvažnijih manifestacija u okviru našeg brodskog kola 52. po redu, s kojom praktično završavamo kalendarsku godinu i sezonu koju brodsko kolo i folklorni ansambl Broda pripremaju s ponosom, a zahvaljujući KUD-u Tomislav upravo ovdje u Donjim Andrijevcima. Na početku, prije programa koji je ove godine izuzetno zanimljiv, kvalitetan, uz najbolje gostujuće samičare i društva, zamolit ćemo naše domaćine da nam se obrate. Za početak, molim vas da velikim pljeskom pozdravite načelnika općine Donji Andrijevci, gospodina Tomislava Marjanovića, kojeg pozivam da nam se obrati s nekoliko riječi. Hvala, hvala gospodin Marjan. Hvala vama na pljesku, hvaljen Isusi i dobroveče, evo ja vas sve skupa pozdravljam na ovoj 18. hrvatskoj smotri svirača na tamburi samici. Svim gostima želim ugodan boravak u Donjim Andrijevcima, da se lijepo provedete i da s puni dojmova odete u svoje krajeve, jer vidim evo po ovome programu da ih ima iz svih krajeva lijepe naše. Na početku bih evo pozdravio naše goste, gospođu Anicu Vukašinović, pročelnicu za sport i kulturu iz Županije Brodsko-posavske, naše goste iz Ministarstva zaštite okoliša i energetske obnove, sve vas skupa mještane i iz okolnih sela pozdravljam. Kao što sam rekao, nek vam bude ugodna večer, da se dobro provedete i da evo naše izvođače, goste, popratite burnim pljeskom. Nećemo dužiti, izvođači su nestrpljivi. Za ove predstojeće blagdane ja vam želim blagoslovljen Božić i sretnu novu godinu. Gostima nek se sretno vrate svojim domovima i još jednom provedite ugodno večer u našoj općini i u našem naselju. Hvala lijepo. Hvala lijepa načelniče. Od srca zahvaljujemo na potpori svim našim sponzorima, a prvenstveno Brodsko-posavskoj županiji. Kao što je načelnik najavio, s nama je večeras i to nam je posebno zadovoljstvo, pročelnica za obrazovanje, šport, kulturu i tamburu samicu, gospođa Anica Vukašinović, koju ću zamoliti da nam se obrati i da službeno otvori ovu smotru. Hvala Mario. Dragi Andrijevčani, uvaženi gosti, dragi prijatelji, sve vas skupa najsrdačnije pozdravljam u ime Brodsko-posavske županije i svoje osobno. Posebna mi je čast, evo i zadovoljstvo večeras biti ovdje s vama na zadnjoj u nizu manifestacija u okviru Brodskog kola državnoj smotri svirača na tamburi samici. Iskoristila bi ovu priliku i zahvalila folklornom ansamblu Broda, rekla bih čuvaru kulturne tradicije ovoga kraja, na ovim prekrasnim i brojnim manifestacijama koje su se održavale ove godine. Manifestacijama koje su u sebi nosile tradiciju i običaje ovoga našeg kraja. Jednako tako, zahvalila bi i kulturno-umjetničkom društvu Tomislav iz Donjih Andrijevaca na nemjerljivom doprinosu u organizaciji ove smotre, koja je, evo, upravo po tamburi samici jedinstvena.
jedinstvena u Lijepoj našoj. Dragi prijatelji, pozivam vas da zajedno uživamo u zvuke samice. I što još reći, Mario? Neka samica zasvira. Hvala vam. Čuli smo pročelnicu gospođu Anicu Vukašinović. Pa neka samica zasvira. Naši domaćini, kao pravi domaćini, prvi će na pozornicu, pozdravimo velikim pljeskom, kulturno-umjetničko društvo Tomislav Donji Andrijevci. Oni će nam izvesti u Andrijevci na Sokaku, slobodno možete krenuti, pjesme i kola u samicu i tambure, samičari Matej Vinarić i Marko Nosić, voditelj je Ivan Meteš. Još jednom veliki pljesak za kulturno-umjetničko društvo Tomislav Donji Andrijevci. Novi izbori. Kako saznajemo, izborne liste su sastavljene te će za koji dan biti izvješene na svačiji uvid. Poslije toga biti će odmah novi izbori raspisani koji bi se mogli obaviti već početkom svibnja, što je osobito poželjno da su već jednom pristupi ozbiljnom radu. Veliki vašar. Ovogodišnji poznati uskrsni vašar bio je vanredno velik. Dognano je mnogo marve i konja te se živahno trgovalo. I robni je vašar bio velik, te se dobro vašarilo, jer je svaki trebao ponešta za Uskrs. Plesna škola. U petak u 5 sati, pod večer, počima u dvorani Zlata, plesna škola za školsku mladež. Odrasli koji žele posebno tečaj polaziti, neka se što prije prijave u Tiskar i Plevnik. Bude li se dovoljan broj odraslih upisao, počet će gospođa Koroneli rado poseban tečaj. Nije sa Božje strane, nego vi lipo zapjevajte i zaigrajte. Thank you.
Odmah ćemo zamoliti da netko preuzme diplome koje uručio profesor Braco Told. I još jedan veliki pljesak za KUD Tomislav, Donji Andrijevci. Dakle, ovo je bio multimedijalni nastup, svaka čast, vjerujem da ste uživali, dragi prijatelji. Prije nego što pozovemo našeg sljedećeg gosta, moramo zahvaliti i zapljeskati našim sponzorima, a to su redom općina Donji Andrijevci, folklorni ansambl Broda, Turistička zajednica Brodsko-posavske županije, Osnovna škola Viktora Cara Emina, Župni ured Župe Svetog Andrije Apostola Donji Andrijevci, DVD Donji Andrijevci, TDA, Pekara Bošnjak, Pekara Dočaj, Mladen Seletković Pavićev Donji Andrijevci, TIP kompanija, Udruga mladih Krik napretka, Vučković PPTU Donji Andrijevci, Kafe bar Cibona, Konjički klub, zatim Lovačko društvo Jastreb, Kafe bar Capri, Đaković Montaža, OPG Josip i Šimo Marjanović, Jeklo Tehna, Novi Marof
posebna zahvala Ivo Čičak za izradu pozornice. Molim jedan gromoglasni pljesak za sve njih. Naš sljedeći gost ide u peti razred. Pitam ga ja ima li tremu, jer ja uvijek malo imam, kažem, a kakva trema. Ali kad sam izađeš pred ovakvu publiku, pred znalce, i kad nemaš tremu, onda zaslužuješ jedan gromoglasni pljesak. Gabriel Županić iz Donjih Andrijevaca. Izvešće nam Splet kola, zatim pjesma Oj orača orača i Bečarac. Gabrielov učitelj je Vojislav Nikolić. On nam prvi izlazi ovako sam na pozornicu, pa zbog toga molim da ga posebno velikim pljeskom pozdravite. Gabriel, izvoli.
Gabriele. Gabriel Županić iz Donjih Andrejevaca, vaš pljesak sve govori. Sljedeća nam stiže muška pjevačka skupina Kuda Berislavić iz Novog Grada, samičari Josip Dorić i Gabriel Ivešić, a izvešće nam staračko Mista Žita Dorata, pjesmu Drumarac i pjesmu Iz kamena voda tekla. Voditelj je Mirko Damjanović. Pozdravimo velikim pljeskom mušku pjevačku skupinu Kuda Berislavić iz Novog Grada.
Pozdravimo još jednim pljeskom naše prijatelje muška pjevačka skupina Kuda Berislavić iz Novog Grada. A sada nam stiže Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Široka kula iz Široke kule. Pozdravimo i njih jednim toplim pljeskom. Dangubičar je Ivan Starčević, a vidjet ćemo obradu vune, čuti lički bečarac, kolo sremicu i kola kolanje i dikac. Voditelj je Ivan Starčević. Još jednom lijepi pozdrav za Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Široka kula. Thank you.
zapadnih poruka. Slušaj, moj zapadni! Igaj! I ne biš! I ne žvadiš to! Ali je lipo kukom igrati, da se milo jade, do mene uvati, da se peća jere u džobuni, uzbudi, a vodi ko iz meraka. Vele naši liđani, bez meraka nema ni rezultata. Još jedan veliki pljesak za naše goste iz Široke Kule. A vjerujem da ćete jednako velikim toplim pljeskom pozdraviti i žensku pjevačku skupinu Kuda, Krešimir Šimić iz Pocrkavlja. Samičar je Josip Andrić, izvešće nam kola Oj Rastiću, Ajd za milim i Čiro i pjesmu Nije Jorgan Perina. Voditeljica je Branka Peh. Ženska pjevačka skupina Kuda, Krešimir Šimić iz Pocrkavlja.
Hvala ženskoj pjevačkoj skupini Kuda Krešimir Šimić iz Podcrkavlja. Evo diplome Braco Toldi ima i za njih. Ispratimo ih još jednim lijepim pljeskom. A sada nam stižu, dragi prijatelji, iz Vinkovaca, kulturni centar Gatalinka. Samičari Ema Salopek i Josip Kalić. Izvešće nam kolo iz Drenovaca, kolo iz Bošnjaka i kolo iz Velike Kopanice. Veliki pljesak za kulturni centar Gatalinka iz Vinkovaca. Hvala lijepa našim gostima iz Vinkovaca, diplome i za njih naravno. Sljedeći, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Valpovo 1905. iz Valpova. Samičar Duško Topić, Šetala se lepa Mara, Pjesme i plesovi iz Bizovca, plesni voditelj Josip Štefić, glazbeni voditelj Duško Topić. Pozdravimo Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Valpovo 1905. iz Valpova.
Evo i diplomu uručuje profesor Doldi za naše goste iz Valpova. Još jednom ću vas slobodno zaplješćite, još jednom ću vas podsjetiti na naše pokrovitelje i sponzore bez kojih stvarno ne bi bilo lako organizirati ovu manifestaciju. Dakle, općina Donji Andrijevci, folklorni ansambl Broda, turistička zajednica Brodsko-posavske županije, osnovna škola Viktora Cara Emina, župni ured župe Svetog Andrije Apostola, DVD Donji Andrijevci, TDA Donji Andrijevci, pekare Bošnjak i Dočaj, Mladen Seletković Pavićev, Donji Andrijevci, Tip kompanija, udruga mladih Krik napretka, Vučković, PPTU, kafe bar Cibona, konjički klub Donji Andrijevci, lovačko društvo Jastreb, kafe bar Capri, Đaković montaža, zatim OPG i Šime Marjanovića, Jeklo Tehna, Nomi Varov i još jednom posebna zahvala Ivi Čičku za izradu pozornice. Molim veliki pljesak jer bez ovih ljudi stvarno ne bi bilo moguće organizirati manifestaciju na ovoj razini. A sada nam stiže mladi samičar iz skupine. Pljesak za Andreja Tomičića, učenik 6. razreda, inače član KUDA Kupina iz skupine. Izvešće nam kola Žita, Mista i Hopa i pjesmu Čizme moje na bore. Andrej Tomičić. Thank you.
zahvaljujemo Andreju Tomičiću iz Kupine. Sada nam stiže Garaški kulturni centar iz Garešnice. Pozdravimo ih velikim pljeskom. Samičari Vjekoslav Martinić i Filip Martinić. S njima je i mješovita pjevačka skupina Međuvođe. Izvešće nam Grajino kolo, violina samica i troglasna G kontra, zatim pjesma U našem selu i pjesma Kad se slegnu vode u livade. Voditelj je Vjekoslav Martinić. Pozdravimo velikim pljeskom Garaški kulturni centar iz Garešnice.
Gareški kulturni centar iz Garešnice, hvala im lijepa, diploma i za njih. A vjerujem da ćete sada, dragi moji Andrijevčani i Andrijevčanke, biti posebno emotivni i posebno velikim pljeskom pozdraviti Marka i Mateju Nosić. Dakle, članovi Kulja Tomislava, dobro ih znate, svirači na samici. Izvešće nam kola Žita i rukavice i pjesme Sa koljena na koljeno te Bećarac. O Marku i Mateji ne moram puno pričati, vaš pljesak sve govori, ali dajte im još malo podrške kao domaćim snagama.
Marko i Mateja, diploma je za njih i molim još jedan veliki pljesak. Na redu je folklorni ansambl Broda, samičar Zvonimir Butumović, tamburaši i ženska pjevačka skupina Čućemo djevojačko kolo, Sad moj dika u šumi kod svinja i Oj čobane zlato moje, voditelj naravno Nikola Novosel. Molim posebno veliki pljesak za folklorni ansambl Broda. Thank you.
Još jedan veliki pljesak i za folklorni ansambl Broda. Posebno za kandžijaša Tomislava Bakavića, to ste sigurno zamijetili. Njegov udio je bio također vrlo bitan. Sada nam stiže obitelj Matković iz Starog Slatinika, točnije samičarka Ivona Matković, a pjevači su Irena i Ivo Matković i članovi su inače Kuda Bebrina iz Bebrine, Rukavice, Todore i Drmeš, to su kola koje će nam izvesti, zatim pjesmu Ovim šorom jagodo i Sinoć sam mila majko. Pozdravimo obitelj Matković iz Starog Slatinika. Thank you.
obitelj Matković, stari Slatinik, hvala lijepa, diplome i za njih. A sad nam stiže KUD Šokadija iz starih Mikanovaca, samičari Matej Živikić i Tomislav Rajić, dvojničar Marko Barić, vokalni solist Stjepan Gašparović. Milče, Livo, Velike nevolje, Mjesta i Kolo, zatim pjesme Lego čoban na zelenu travu i Priksinoć sam bio kod Šnajderke Mile. KUD Šokadija, stari Mikanovci. Andrevčani, evo vam šokaca, dobri ljudi iz Mikanovaca, dobri ljudi iz
Šokadija, stari Mikanovci, dajte molim vas još jedan veliki pljesak za ove mladiće. A sad nam stiže ženska pjevačka skupina Kuda seljačka sloga iz Gradišta. Samičar je Vinko Babić, koji je ujedno i voditelj. Izvešće nam kola Ajdna Livo, Diko moja lopove, Ja posija grapo dolu, pjesma i naravno još jedna Pelince, trava, leluva. Pozdravimo žensku pjevačku skupinu Kuda seljačka sloga iz Gradišta.
Još jedan veliki pljesak za žensku pjevačku skupinu Kuda seljačka sloga iz Gradišta. Profesor Tolga ima jednu lijepu zahvalnicu i za njih. I naravno Vinko Babić Samičar. Sad nam opet dolazi Garaški kulturni centar iz Garešnice, Samičari Vjekoslav Martinić i Filip Martinić, mješovita pjevačka skupina Međuvođe. Ovaj put slušamo pjesmu Zora je Zora, Brzo kolo iz Duboševice, gdje ćemo čuti Samicu, peteroglasne dude, bas i kontru i podravski miks. Vodite naravno Vjekoslav Martinić. Pozdravimo još jednom Garaški kulturni centar. Yeah!
nam zbiraju nam deklice, tak stoje nam izrčana ručice. Sebacije, sebacije, katicu, kad smo leta izručaka rožicu. Sebacije, sebacije, katicu, kad smo leta izručaka rožicu. Crlena si idi zdala katica, kad smo leta izručaka rožica. Crlena si idi zdala katica, kad smo leta izručaka rožica. Hvala još jednom Garaškom kulturnom centru iz Garešnice. A sada možda je jedna od najvažnijih točaka večeras. Stižu nam samičari, polaznici seminara. Molim vas da ih pozdravite velikim pljeskom. Bilo ih je desetak, nisu svi ovdje večeras. Oni koji su stigli zaslužuju jedan veliki pljesak podrške, jer ovo je tajna uspjeha ove manifestacije, to što odgajamo mlade ljude i što za samicu ima sve više zanimanja. Voditelj je Stjepan Večković Štef, dakle dva dana imali su 4 plus 4 i 8 sati, puno lijepih trenutaka, druženja i sigurni smo da su zavoljeli samicu. Među njima primijetit ćete, izdaja se jedan mladi dječak, njega ćete posebno pozdraviti, ali da ne duljim, pustit ću pozornicu njima. Dakle, veliki pljesak za polaznike seminara za naše samičare.
Dakle, to su naši polaznici seminara, evo diplome su tu kod Brace. Još jedan veliki pljesak za njih, molim. Na kraju ovog dijela programa Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Valpovo 1905. Još jednom samičar Duško Topić. Poigraj Jelice, pjesme i plesovi iz Valpova. Plesni voditelj Josip Štefić, glazbeni voditelj Duško Topić. Pozdravimo još jednom Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Valpovo 1905. iz Valpova.
Dajte još malo pljeska za naše goste iz Valpova. Ovo je bilo jako lijepo za sami kraj. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Valpovo 1905. Evo, dragi prijatelji, vjerujem da ste uživali. Bio je to program 18. Hrvatske smotre svirača na tamburi Samici. Na samom kraju zamolit ću predsjednicu Kuda Tomislav da nam se pridruži. Molim jedan veliki pljesak za Maju Cupić. Dobroveče, poštovani i dragi posjetitelji, publiko i izvođači. Zahvaljujem što ste i ove godine uveličali našu smotru i svojim dolaskom što podržavate naše društvo. Želja nam je očuvati tradiciju sviranja na tamburi Samici i sačuvati naše običaje od zaborava. Nadam se da smo i ove godine u tome uspjeli, da ste se lijepo zabavili i nadam se da se vidimo do godine u još većem broju. Ova smotra je posebna zato što je 18. Postali smo punoljetni. Nadam se da će i nadolazeće biti uspješne kao i ove do sada. Posebno bih se zahvalila svojim članovima, Kuda Tomislav, koji su u posljednja dva dana marljivo i vrijedno sudjelovali u organizaciji i radi njih mi je srce trenutno veliko kao kuća. Hvala vam svima i vidimo se do godine. Hvala lijepa Maji. I dajte jedan gromoglasni pljesak za sve članove Kuda Tomislav. I naravno, sada ću zamoliti predsjednika folklornog ansambla Broda, gospodina Josipa Perčevića, da nam kaže nekoliko riječi, jer ovo je na kraju krajeva završna smotra ovogodišnjeg 52. Brodskog kola. Molim veliki pljesak za FAB i za Josipa Perčevića. Hvala lijepo. Hvala lijepo i molim odmah jedan veliki pljesak i za našeg voditelja Marija Jurkovića. Hvala mu što nas je ovako lijepo proveo kroz večerašnji program. Hvala lijepo domaćinima i suorganizatorima ovoga programa, članicama i članovima Kulturno-umjetničkog društva Tomislav. Vrlo lijepo svih 18 godina surađujemo i vrlo lijepo smo organizirali sve dosadašnje smotre svirača na tamburi Samici i kao što reče Maja, sad kad smo punoljetni, bez brige možemo nastaviti dalje. Tako će to i biti, vjerujemo, jer Brodsko kolo je 52. po redu, Brodsko kolo je 52. upravo na završnom svom programu. Međutim, Brodsko kolo ne odjavljujemo, jer i potom je pomalo jedinstvena ova manifestacija. Naime, nema smisla odjaviti 52. Brodsko kolo kad smo već uvelike počeli raditi na 53. Brodskom kolu. Naime, već 7. siječnja smo u prvom programu 53. Brodskog kola, već 7. siječnja smo u Sikirevcima kad ćemo započeti 53. Brodsko kolo sa smotrom pučkih igrokaza. Poštovani prijatelji, hvala vam lijepo što ste bili kroz programe Brodskog kola tijekom ove cijele godine. Naime, od siječnja pa do prosinca rasporedimo 13 ili 14 programa ove značajne manifestacije. Hvala vam što ste podsjetili i posjećujete programe Brodskog kola, hvala vam što volite Brodsko kolo i organizatore Brodskog kola, a još više vam hvala što volite tradiciju, tradicijski folklor, tradicijsko pjevanje i sviranje. Iznad svega hvala onima koji su sudjelovali u ovogodišnjim programima Brodskog kola, a za vašu informaciju bilo ih je malo više od 5200. aktivnih sudionika. Svi su odreda bili obučeni u narodne nošnje svojih krajeva. Vidimo se i sljedeće godine ovdje u Donjim Andrijevcima. Blagoslovljen Božić i sretnu novu godinu. Želimo svima, žele vam organizatori najstarije smotre folklora u Hrvatskoj. Živjeli!
Hvala gospodinu Perčeviću, to je bilo sve za večeras. Sve najbolje za blagdane, sretan Božić i uspješnu novu godinu. Hvala i živjeli. Što za vas kao KUD i za vas kao cijelo selo znači organizacija ovakve jedne velike smotre u sklopu Brodskog kola? KUD Tomislav je ponosan što je organizator državne smotre na Tamburi i Samici, iz tog razloga što je to zadnja manifestacija koja zatvara Brodsko kolo. I jedna od rijetkih manifestacija koja se događa u našem selu. Osim ovoga, što KUD Tomislav inače radi? KUD Tomislav ima dugogodišnju tradiciju, društvo postoji 1937. godine, naziv Tomislav nosi od 90. godina prošlog stoljeća, broji 30 članova, imamo mušku i žensku pjevačku skupinu, njegujemo tradicijska glazbala kao što su Gajde i Samica. Koliko je trajala organizacija, tko je sve bio uključen u organizaciju, znamo da je to jako puno posla, ali evo. Organizacija traje već zadnja 3 mjeseca, najžešće je posljednjih tjedan dana. U organizaciji sudjeluju svi članovi KUD-a Tomislav i ajmo reći cijelo selo. Posebno bih istaknula načelnika koji je puno pomogao našem društvu u organizaciji. A kako se osjećate sada kada su svi ovi programi u zadnjih 12 mjeseci iza vas? Pa lijepi pozdrav, jako se lijepo osjećam. Fino je biti predsjednik odbora manifestacije koja je prošla upravo kako je Brodsko kolo ovogodišnje prošlo 52. po redu. Naime, znamo da su programi započeli još u siječnju, svake godine završavaju u prosincu. Kad se malo prisjetimo cijelogodišnjih aktivnosti, vidimo da smo i ove godine manifestaciju sastavili od 13-14 programa, različitih programa koji su i ove godine odreda svi uspješno održani, uspješno organizirani. Programi su ove godine održani uglavnom po lijepom vremenu i to nam je išlo u prilog. Kiša nas nije potjerala sa pozornica vanjskih iz prelijepog okruženja tvrđave Brod, sa našega gradskog korza, isto tako i 3 programa održavamo izmještena u 4, čak u seoske sredine, tako da svake godine Brodsko kolo na jedan način postaje sve poznatije i priznatije. Jako veliku potporu i priznanje imamo od stručnjaka koji se bave folklorom. Brodsko kolo ima puno svojih posebnosti, to je prepoznalo naročito Ministarstvo kulture, bez čijih potpora ne bi mogli održavati programe u ovome obliku u kojem ih održavamo sada, ali imamo tu i drugih sponzora, imamo tu i rekao bih i dobrotvora, ali isto tako uz Brodsko kolo je i županija Brodsko-posavska, grad Slavonski Brod. Tu nam je Hrvatsko društvo skladatelja koje nas već godinama pomaže prilikom organiziranja tradicijskih programa, ali najznačajnija nam je potpora od članova mnogobrojnih kulturno-umjetničkih društava koji se evo bave i čuvaju tradicijski i folklor i tradicijske vrijednosti svoga kraja. Presretni smo što smo i ove godine imali više od 5200 aktivnih sudionika koji su sudjelovali u programima. Prezadovoljni smo, kažem, što su svi programi uspješno održani i uspješno organizirani, što ni u jednom programu nije bilo nikakvih problema ili nekakvih nezgoda ili neprilika. Nadamo se da će tako biti i u buduće kada su u pitanju smotra folklora Brodsko kolo, a evo već za nekoliko dana možemo reći da smo u
programima 53. Brodskog kola. Naime, 7. siječnja opet započinjemo sa smotrom pučkih igrokaza i to u Sikirevcima i započinjemo sa programima 53. Brodskog kola.